Kao što znamo, premijer Plenković boravio protekla dva dana u Londonu. Međutim, kako to obično biva, naravno da se informira i o svemu što se događa u Hrvatskoj kad ga nema. Tako je on danas komentirao ovu SDP-ovu inicijativu. Pa poslušajmo. To je uobičajena i očekivana na neki način inicijativa oporbe koja uvijek nastoji i po ne znam koji put već u našem mandatu, sad smo u četvrtoj godini mandata pa smo se rutinski navikli na te njihove, na ta njihova nastojanja, ići za onim pokušajima koji nastoje destabilizirati vlast ili većinu u Hrvatskoj. Ono što ćemo mi napraviti, a to sam govorio i ranije, razgovarat ćemo sa našim partnerima iz HNS-a, dakle za razliku od SDP-a koji je ukidao dodatke, smanjivao koeficijente, smanjivao plaće prosvjeti, ova vlada će u konačnici povećati plaće u prosvjeti, ako se računa i onih 2% od 1. siječnja 2021. za 25%. Prema tome, tko o čemu, dakle mi o boljem statusu, ljudi u obrazovanju, a oni uvijek na kratkim stazama neke političke igrice ili destabilizacije. Vi u ovom trenutku ne znate hoćete li braniti ministricu Divjak, jeste li odgovor? U ovom trenutku uopće ne znam imali oni potpise. Bio je to dakle premijer, a sa mnom u studiju je novinarka Telegrama Dora Kršul. Dora, dobar dan. Dobar dan. No, samo ćemo kratko proći ova tema koja se nametnula. Pa bila ona zapravo u javnosti cijelo vrijeme dok je trajao štrajk, pogotovo nakon izjave ministrice obrazovanja da ne želi sudjelovati u igrama moći, što se stvarno nije svidjelo ni premijeru ni ostatku HDZ-a. Premijer je odgađao nekako odgovarati jasno na to pitanje, rekao prvo ćemo riješiti štrajk i trebalo je očito jako puno vremena da se ta tema skine s dnevnog reda. Vidimo sada inicijativu koja dolazi iz oporbe da na neki način izvedu na čistac odnos između HNS-a i HDZ-a, jer se zapravo cijela ova tema štrajka i pozicije ministrice Divjak upetljala u odnose između tih dviju strana, kako se sjetimo i reakcije stožera gospodina Anušića koji je prozvao HNS da su oni zapravo štrajk iskoristili kako bi politički stekli neke određene bodove. Moj dojam je nekako da premijer ipak ne misli smjenjivati ministricu obrazovanja. Sada da ne ulazimo i previše u nekakvu političku analizu svih ovih riječi, da podvučemo nekakvu crtu i tvoje mišljenje, kolika je odgovornost ministrice obrazovanja za sve ovo što se događalo proteklih mjeseci, pol dana u njenom resoru? Meni je znakovita u tom smislu izjava gospodina Batinića. On je rekao eto, da je ministrica član njegove, odnosno Plenkovićeve vlade i da ne misli da će ju premijer smijeniti. Međutim, ministrica se u ovoj priči zapravo ponašala od samoga početka kao oporba svojoj vladi, s obzirom na to da je cijelo vrijeme zapravo podržavala neka rješenja koja nisu bila u skladu s onim što je zapravo na vladi i u vladi bilo većinsko mišljenje, odnosno ono što je usuglašeno. U tom smislu ja mislim da premijer ima zapravo o čemu razgovarati s koalicijskim partnerom. Na kraju krajeva ministrica je ne samo kroz to svoje djelovanje, nego i kroz izjave tijekom štrajka onako zaista potpirivala tu neku vatru problema između premijera i nje same, HDZ-a, HNS-a. Stječemo se te njene presice na kojoj je održala opušteni govor bez ostavke. Tako da evo, ne znam što će se dalje dogoditi. Danas se čini da premijer eto, ne ide u tom smjeru, ali ova SDP-ova inicijativa zaista je, čini mi se, kao nešto što bi zapravo moglo istjerati na čistac taj odnos između HNS-a i HDZ-a i zapravo još više na objelodaniti zapravo situaciju u HDZ-u što se tiče odnosa prema HNS-u. Da, bilo, kažem, ovo što smo spomenuli, tu problema. Međutim, samo da se još vratimo, kažem, s obzirom kad maknemo sa strane sad ove sve političke čarke, igre, prijetnje javne, pa onda povlačenje, njena odgovornost u ovoj cijeloj priči, je li ona trebala podnijeti ostavku? Dakle, ovo je bio najduži štrajk u jednom mandatu ministrice obrazovanja. Bilo je prosvjede prije. Zapravo to je, kako bi rekla, u Hrvatskoj možda nekako nesretno ministarstvo u kojem ima jako puno problema. Zapravo nikad nije dovoljno ideje, načina da se to riješi i jedan ministar, pogotovo kada se radi o različitim opcijama, započe nešto, onda se kreće iz početka sa svakim novim ministrom i cijelo ovo vrijeme
školstvo, obrazovanje, nekako mi se čini tapka. Ako se sjetimo njenog dolaska u ministarstvo, tada je premijer Plenković rekao da za njenog mandata u ovoj vladi ne želi nikakve prosvjede i probleme što se tiče obrazovanja. Međutim, to se dogodilo. Dogodio se 36-dnevni štrajk, dogodio se ogroman prosvjed na trgu. Totalna paraliza sustava na resora na čelu kojeg se nalazite u tako dugačkom periodu, ja mislim da podrazumijeva nekakvu političku odgovornost i ja mislim da je apsolutno ministrica odgovorna politički za to što se dogodilo. Isto tako mislim da je, dakle, ona je na pitanja o svojoj ostavci odgovarala riječima da ona zapravo ne vidi što će se dogoditi ako ona ode sve dok ima nekakvih rezultata. Međutim, rezultata reformskih, pa na to se može onako možda i zajedljivo replicirati, pa nije bilo škole. Nije bilo škole, gotovo ono, svaki učenik je izgubio po 16 dana nastave. Da, i ne samo to, nego ono što smo čuli zapravo i na samom tom velikom prosvjedu se zapravo prvi put propitivala cijela ta priča. Apsolutno, to je dakle kroz cijelo nezadovoljstvo koje je skoncentrirano bilo u toj jednoj brojki, počele su se artikulirati i iznimno problematične stvari vezane uz školu za život o kojima se zapravo govori već godinu i pol, na koje se ukazuje u javnosti, ali eto, cijelo vrijeme se iz ministarstva komunicira da je to sve u redu, da je to divno i krasno i da je to ta reforma koja nam treba i koja će dokinuti loše rezultate na PISA istraživanjima. Međutim, ministrici je njena baza rekla što misli o njenoj reformi koju je ona zapravo strpala u škole. Ministrici su jasno kroz, na kraju krajeva, onaj referendum o onom odbijanju vladine ponude u strašno velikom broju također iskazali nepovjerenje. Dakle, ljudi iz škola, zašto kažem iskazali ministrici nepovjerenje, jer se ona zapravo i hvalila da je ona sudjelovala u kreiranju te ponude koja je glatko odbijena. Tako da, ja mislim da ministrica zapravo u ovom trenutku nema u tom kontekstu niti politički, niti nekakav zapravo moralni legitimitet od ljudi koje predstavlja zapravo da bude na čelu ovog resora. Kada je počinjala cijela ova priča koja je u prvom planu imala te poboljšanje materijalnog statusa, vraćanje tog dostojanstva, mnogi su se zapravo isto zapitali zbog čega sindikati uvijek izlaze i organiziraju se kada u pitanju su te čuvene plaće, koeficijenti i slično, a ne upravo zbog ovih stvari o kojima su upozoravali sami učitelji i profesori. Dakle, nikad se u tom smislu nije organizirao, jer to se isto odnosi ova škola za život na njihove uvjete rada, pod način na koji se zapravo je situacija u hrvatskim školama, znamo da nije briljantna, ali nikada o tome, neko sve stane na tome kada se podijele te čuveni koeficijenti ili dodaci na plaću, stane cijela ta priča i nekako ovi svi problemi se ponovo podvuku pod tepih da bi eskalirali u nekoj sljedećoj situaciji. Na ovo pitanje bi sindikati sad odgovorili da je nemoguće štrajkati zbog uvjeta u školama i tu, ili nekakvih takvih nedovoljnih reformskih zahvata. I u tom smislu jesu u pravu, jer zakon jasno zapravo definira. Da, ali ne moraju štrajkati, ali nema ali vršiti nekakav tako, drugi. Jednostavno ne govori apsolutno se o tome u javnosti s njihove strane. Sindikati jesu imali, ako se dobro sjećam, predstavljanje jednog istraživanja početkom ove godine o zadovoljstvu školom za život, pa je to bilo ono totalni neki pomor u mišljenjima o tome. Onda se desi zapravo analiza Ministarstva obrazovanja koja kaže eto, sve je divno i krasno. Međutim, ja se sjećam perioda prošle godine kada je eksperimentalno škola za život ušla u 74 osnovne srednje škole, kada je bilo gotovo nemoguće uz jamčenje anonimnosti dobiti informaciju iz neke od eksperimentalnih škola kakva je ta reforma koja je ušla u škole, a mislim da to nisu uvjeti u kojima bi odgojno-obrazovni radnici trebali djelovati sa strahom od toga što će biti ako nešto kritički sagledaju. Naravno, ministrica jučer se da je predstavljeni PISA rezultati koji su istraživanje koje opet pokazalo jednu poražavajuću sliku o znanju i vještinama koje posjeduju hrvatski učenici. I dakle, ona svaki put koristi tu situaciju kako bi rekla kako je ta reforma i škola za život nužna, kako bi se promijenio taj trend. Ko je tvoj stav oko toga? Pa, zapravo istu retoriku, identičnu, kao jučer u ministarstvu, čuli smo prije par mjeseci kada je predstavljena evaluacija eksperimentalnog programa škole za život.
Ja mislim da se radi jedna onako usporedna analiza njenih izjava od prije par mjeseci i jučer, mislim da bi se poklopile uvelike zapravo u nekim soundbite-ovima. Ministrica naravno će prezentirati bilo koji rezultat kao nešto što ukazuje na to da nam je reforma nužna. Reforma nam je nužna, međutim pitanje je kakva reforma. Ovo što se dešava sa Školom za život, ja ću samo krenuti od toga kako su to artikulirali nastavnici i učitelji na prosvjedu i kao što artikuliraju, koliko čujemo sve više zapravo u javnosti, mislim da ih je ovaj cijeli štrajk u tom smislu također osnažio, što je dobro da se progovara o problemima sustava ono iznutra, iz učionica. I mislim da, dakle, apsolutno je nužno da nam treba promjena, samo ovo što je sada na stolu, ovo što je sada zapravo u učionicama, mislim da neće dovesti do onog što ministrica tvrdi da hoće, a to je da će se eto, nekakvi pozitivni pomaci u konačnici desiti na PISA i na maturi i tako dalje. Zašto? Zato jer ministrica nije sustavno zagrabila u sustav, zato jer ministrica nije rekla ok, idemo napraviti to onako kako bi trebalo, nego je jednostavno se priklonila nečemu što je mogla eto, u okviru tog svog skučenog mandata napraviti, na kraju krajeva u okviru odnosa s HDZ-om i u svojoj stranci. A to da ministričini zahvati u obrazovanje će pridonijeti nekakvoj boljoj situaciji, ja ću samo navesti jedan koji smatram iznimno štetnim i kojeg ističem i u svojim tekstovima, a to je da je ministrica zapravo svojom odlukom od iduće sadašnjih ovogodišnjih maturanata zapravo im je ukinula zahtjev taj da i esej iz hrvatskog jezika na maturi mora biti položen kako bi ispit u cijelosti bio položen. Mislim da je to strašno štetna odluka za sustav u cjelini, za učenike, za buduće generacije, a puno o tome nam govori evo, na primjer, jučerašnji podatak iz PISA koji kaže da je čak 22% naših 15-godišnjaka ispod ono osnovne razine čitalačke pismenosti. Ja ne znam kako ministričina odluka može o ukidanju, dakle, obaveznog polaganja eseja na maturi, kako to može pridonijeti boljitku ove situacije, ali evo, ministrica je od početka svog mandata poznata po strašno jakom PR-u, ona svoje poruke jako dobro pakira i mislim da je odgovornost zapravo i nas novinara to raspakirati u interesu javnosti. Čim su izašli ove rezultate, naravno da su svi koji prate školstvo, među njima se i ti koja dobro poznaje cijeli te sustav i boljke, su se uhvatili te analize. Ti si sad spomenula samo jedan mali segment oko čitanosti. Znamo da ona inače u trendu dobro i modernih tehnologija nekako treba pomiriti to sve skupa i vratiti možda djecu, odnosno učenike knjigama, da se više čita. Znamo da tu isto loše stojimo. Ti si sad spomenula ovaj slučaj, međutim i ovim ostalim, ako to možemo ono, staviti pod nekakve društvene znanosti, ovo je prirodnost, znanost također loše stojimo, tu smo zapravo čak čini mi se i pali, što je također zabrinjavajuće, svi su puni tog stema, nekakvih novih tehnologija i svega. S druge strane, zapravo kad vidimo kakvim znanjem raspolažu naši učenici, primijenjenim znanjem zapravo da se možda ispravim, jer svi imamo djecu u školi pa znamo koliko to se nije pomaknulo zapravo previše od zapravo razdoblja kada smo mi bili u srednjoj školi, dakle puno i dalje, jako puno teorije, jako puno učenja tih činjenica, tu se ne vide neki pomak. Pa PISA zapravo ni ne ispituje ono suštinsku reprodukciju znanja, dakle da moraš znati koje godine se dogodilo to i to, ili znači takav princip štreberski, ono bubanja, već ispituje nekakvu mogućnost povezivanja, zaključivanja, primjene onoga što si zapravo naučio, kako ćeš to u praktičnom životu eto, u nekoj određenoj situaciji primijeniti. Dakle, stagnacija je u matematičkoj i čitalačkoj pismenosti, onako kada pogledate na grafu kroz cikluse u kojima smo sudjelovali, to je ravna crta, a što se tiče što se tiče prirodoslovne pismenosti, tu imamo zabilježen pad. Međutim, ono što je meni jučer zapelo za oko čitajući istraživanje je to da hrvatski učenici u zadacima iz matematičke i prirodoslovne pismenosti imaju problema u onim zadacima koje zapravo teže iščitavaju i koje teže mogu razumjeti dok ih uopće čitaju. Dakle,
temeljna nekakva pismenost, pa i za ovu prirodoslovnu i za ovu matematičku trebala bi biti čitalačka, i u tom smislu mene stvarno straši podatak da prema PISA istraživanju samo 40% učenika, to jest 40% učenika izražava da nikada ne čita iz zadovoljstva. U tom smislu mislim da se Hrvatska kao država treba pozabaviti jako ozbiljno tim segmentom, i na kraju krajeva imamo jako lijepu strategiju poticanja čitanja koja, pitanje je kako se provodi, ako se ne varam, ona je vezana za Ministarstvo kulture, a ne za Ministarstvo obrazovanja, pa evo i to je možda neka poruka ministrici, ali ona je i tako već odustala od čitanja kroz esej na maturi. Dobro, hvala ti na ovoj analizi. Naravno, sad smo, što se tiče PISA istraživanja, mirni godinu dana, ali pratit ćemo i dalje rad ministrice obrazovanja i vidjeti u konačnici hoće li ona dočekati kraj mandata. Hvala ti još jednom. Hvala vam.